Kao što znate, već neko vrijeme je hidrološka situacija na području Istre, ogromna suša i mala količina padalina, doprinijela je do toga da smo morali razmatrati mogućnost uvođenja određenih mjera restrikcije korištenja vode za piće, dakle pričamo o pitkoj vodi, ne o tehnološkoj vodi, kako bi uspjeli građanima Istarske županije prije svega, ali i posjetiteljima i subjektima, dakle osigurati konstantnu opskrbu pitke vode u narednom razdoblju. Obzirom da je situacija sa hidrologijom, kad to govorim mislim na izvorišta pitke vode, mislim na stanje u akumulacijskom jezeru Butoniga i na meteorološkim predviđanjima koja govore u prilog tome da u narednih mjesec dana se ne očekuju veće padaline, danas ću donijeti dakle odluku koja će stupiti na snagu u ponoć u nedjelju, na ponedjeljak, dakle gdje se ograničava korištenje pitke vode u sljedećim područjima. Prije svega to se odnosi na korištenje pitke vode za zalijevanje javnih i privatnih zelenih površina. Nadalje, zabranjuje se korištenje pitke vode za pranje osobnih, teretnih ili vozila javnog prijevoza. Nadalje, pranje ulica i trgova i drugih javnih površina pitkom vodom sa izuzetkom dakle zelenih tržnica i ribarnica, normalno zbog sanitarnih uvjeta, i jedan dio koji se odnosi dakle na zabranu korištenja pitke vode na tuševima na našim plažama. Apeliram na sve građane, na sve poslovne subjekte, jednako tako i na naše posjetitelje, da racionalno koriste i troše pitku vodu. Svatko od nas može uštedjeti 10 do 15% količina vode koje se dnevno troši, kako ne bi bili primorani u narednom razdoblju možda donositi neke još restriktivnije mjere, normalno sve u cilju ovoga konstantne opskrbe pitkom vodom naših građana i naših posjetitelja. Evo, kao što je župan objasnio, situacija sa našim izvorištima koje se koriste u sustavu javne vodoopskrbe definitivno nije dobra. Svi izvori su u daleko lošoj situaciji nego što su to bili 2012. godine. Jedina stvar koja je dobra u ovom trenutku je da je Butoniga ipak na 1,14 m višoj koti nego što je bila te godine, ali to je upravo zahvaljujući tome jer smo već u prvom mjesecu osjetili da bi moglo biti problema zbog loših hidroloških prilika i ukupavali smo vodu u jezero iz jednog rezervnog izvora Bulaž. Napravili smo sve što je u našoj moći da do ovoga ne dođe, međutim evo, situacija je dan sve gora, prognoze su izuzetno nepovoljne i bili smo prisiljeni predložiti županu na ovu nepopularnu mjeru. Da ne ponavljam, situacija je ozbiljna kao što je rečeno. Mjere koje se poduzimaju bi trebale dati rezultata, dati će rezultata ako će svaki pojedinačno od nas pridržavati u svojoj kući, kad se uhvati za pipu, kad se uhvati za slavinu ili za bilo koji potrošač vode, dovoljno da skratimo vrijeme 10 sekundi, 15 sekundi, to će se u mnogome osjetiti. To će omogućiti da se odradi turistička sezona, da se ovaj sušni period prebrodi, pa ako hoćemo i sa stanovišta zaštite od požara i svega onoga što voda znači, jer ona znači u biti život i služi nam za mnoge djelatnosti. Ali moj apel prema svima, budimo racionalni, budimo odgovorni i ajmo sa ovim mjerama koji sigurno nisu popularne, znam da je to teško, ali ajmo barem s tim mjerama omogućiti konstantu dakle opskrbu pitke vode. Mislim da je to ključno. Kada će biti ova odluka na snazi? Prema preprocijama, da, koliko će biti? Ova odluka će biti na snazi do opoziva, odnosno dok se hidrološka situacija ne poboljša.